dobar dan svima. I Klub zastupnika Domovinskog pokreta zahtjeva izvanrednu sjednicu Hrvatskoga sabora. Zbog paralize države, iznad svega nevjerojatne bahatosti, vidjeli smo i danas ponašanje predsjednika sabora koji se skriva iza fiškalske odredbe od 76 ruku koje bi bile potrebne, odnosno potpisa koji bi bili potrebni da se sazove izvanredna sjednica sabora. Što nam je to pokazalo? Jednu nevjerojatnu omertu unutar vladajućeg bloka. Jedan zakon straha i zakon interesa koji koči ovu državu i ne dozvoljava joj da ide jedan jedini korak naprijed. Da je itko u tom vladajućem bloku imao imalo srca i obraza, danas bi se digao, prešao na našu stranu i rekao: ja ću vam potpisati taj zahtjev. Oni to naravno nisu učinili, jer po njima u ovoj državi je sve normalno. I zato Klub zastupnika Domovinskog pokreta u potpunom suglasju sa svim oporbenim klubovima zahtjeva izvanrednu sjednicu Hrvatskoga sabora i najavljuje naravno rad svih oporbenih klubova i tijekom ljetne stanke.